Marija, majka ljubavi, žena molitve. Ko ne moli, nije u stanju ljubiti. U srcu crkve Marija je ljubav zato jer je molitva. Marija je molitva jer je ona hram Duha Svetoga. Ako ne postanemo puni Duha Svetoga, naša molitva neće u nama roditi nadnaravnu ljubav. Marijina molitva je neprekidna posrednička molitva za nas, kako bismo se mi mogli obratiti na hvalu njenog Sina. Slijedeći Marijin primjer, i mi smo pozvani moliti za sveopću crkvu, kako bi crkva i svaki kršćanin mogli postati božansko svjetlo istine usred ovog naraštaja. Kad molimo kao zajednica, Marija je usred nas i govori nam: vršite nauk mog Sina ako želite da se tuga preobrazi u radost, siromaštvo u blagostanje, te mržnje u ljubav. Onaj koji je sjedinjen s Marijom u molitvi, sjedinjen je i s Isusom koji je rekao: ja sam trs, a vi loze, bez mene ne možete učiniti ništa svetoga. Neka nas ovaj mjesec približi Mariji, kako bismo sve više upoznali Isusovu ljubav. Amen. Aleluja. Otac Lorenzo Montecalvo od Družbe otaca božanskih zvanja.